Dobar dan. Vjera se ne smije silom nametati. Posjećujući kuće naših vjernika, mi ne smijemo nikada i nipošto vjeru silom nametati. Vjera je odraz ljubavi, osobnog kontakta sa Bogom i slobodne volje koja je Boži dar. Ko smo mi da namećemo vjeru silom? Ako imamo vjeru u Boga, i vjerujemo Bogu. Također vjerujemo da Bog voli sve ljude i mi to znamo. E Sada ako je Bog dao ljudima slobodu da izaberu šta će da bude u životu. Biraju poziv. Biraju vjeru, biraju gdje će da žive, biraju čime će da se bave, biraju hobije. Ko smo mi da im određujemo da li će oni da idu u crkvu svake neđelje ili uopšte neće da idu u crkvu ili će da idu nekoliko puta godišnje. U porodicama naših parohijana imamo gdje su roditelji vjernici, a djeca nijesu i obrnuto. Imamo miješane brakove. Imamo ljude koji se bave jogom, meditacijom. Imamo ljude koji vjeruju u neke fikcije imaju pravo i ne smijemo ih razuvjeravati na jedan težak način. Često ćemo čuti pravoslavlje je jedina ispravna vjera. Ako mi to vjerujemo, ne smijemo drugima da zakorčavamo život. Znači, mi moramo da uljepšavamo život onih sa kojima se krećemo stalno, sa kojima se družimo, a nipošto da im našom vjerom zagorčavamo život i da ih umaramo. Kakva je to vjera ako donosi tugu patnju? Kada posjećujemo naše vjernike, moramo da biramo teme koje će ih razveseliti. Nipošto teme koji će ih umoriti. Pokojni episkop Karpatorusinske episkopije u Americi, Carigradske patrijašije, Mikolaj Smiško govorio je If you introduce the best ideas in the parishes in the pushy ways, they become the worse ones. Ako i najbolje ideje u parohiji prezentirate na jedan nametljiv način, one postaju najgore. Kad je nešto dosadno, onda je dosadno. Onda umara. Crkva ne smije biti dosadna. Crkva je božanstvena i božanska institucija. Zašto božanstvena? Zato što je od Boga. A zašto je božanska? Zato što je pod Božijom blagodatom. Znači sve je božansko. I mi smo božanski zato što služimo Bogu. Čak i ako ne služimo Bogu, mi smo opet od Boga sazdani. Jedan je jedini Bog. To je priznao i ovaj guru sa kojim sam se ja družio juče. Život je zahtjevan. Život u iseljeništvu ima svoje kvalitete i mi taj život ne smijemo ni pošto kvariti. Život je ljubav, ljubav, prema Bogu i ljubav prema čovjeku. Život ima svoj tempo e sada ako ćemo u taj iseljenički život još da ubacimo neki zamor dosadu da crkva bude retrogradna e onda će se ljudi u potpunosti odbiti od crkve crkva mora biti zanimljiva znači u crkvi sama liturgija mora biti dinamična druženje mora biti dinamično znači ne smiju, ne smiju postaviti tabu teme znači ljudi trebaju da imaju želju da dođe ta neđelje da se vide, da se nasmiju, da se našale. I u crkvi ne smije biti ništa tajno. Znači, tajna vjere, kada služimo svetu liturgiju, ona je javna. Znači, nema tajni. Znači, u crkvi nema pitanja uh, na koje mi ne smijemo odgovoriti. Znači, na svako pitanje. Kad su u, pitanje, u pitanju, ovaj, recimo, i narkoman, i i razne uh, liječenje narkomana što imamo u skoro svim zajednicama u iseljeništvu. i u, nažalost, u Crnoj Gori imamo toga. Uh, mi sveštenci moramo da se uključimo u to i da pomognemo tim ljudima da se izbave od zavisnosti, recimo, konzumiranja uh, i korištenja droga i tako dalje. Zatim ima AA Anonymous. Tu mi moramo pomoći, znači, mnogi ljudi koji konzumiraju alkohol, da im pomognemo da se, da se povežu sa institucijama koje, koje će ih izliječiti. Uh, Kanada je predivna zemlja i crkvi daje sve blagodati. I mi možemo da djelujemo kao crkvena zajednica. Znači svaka crkvena zajednica može da djeluje, ali mi unutar te zajednice moramo da širimo ljubav i da svjedočimo Bibliju nenametljivo, ispravno, znači sa osmijehom. Isus, živjeći 33 godine, nikada se nije namrgodio. Isus je bio pravedan. On jeste izbacio iz hrama trgovce, ali ih nije mrzio. Znači, ako se mi namrgodimo, ako nekoga povrijedimo, ako nazovemo nekoga ružnim imenom, znajmo da ne slijedimo Isusov put. Isus je ljubav. I Isus nije napao nikoga i nikome nije rekao da laže. Znamo kad je došla bludnica, on je rekao, ne ti ne lažeš. A mi ćemo često reći nekome, pa zašto, zašto si to uradio, zašto nije si ikonu stavio na to mjesto, pa tamo treba Isusa, tamo treba Bogorodica i tako dalje. To nije naš pravac. Ako smo hrišćani, ako smo doista vjernici, držimo se Isusovog puta i propovjedajmo vjeru, nenametljivo, sa strahom Božim i ljubavlju. To je vjera naša. Neka vas sve gospod blagoslovi. Amin.